Hoće li muž i žena koji su na zemlji bili vezani brakom ostati u braku i nakon smrti? Kakav će odnos njih dvoje tamo imati? Sigurno ste si i vi nekad postavili ovo pitanje. Biblija nam kaže o uskrsnuću niti će se ženiti niti udavati, nego će biti kao nebeski anđeli. Ovo je bio Isusov odgovor na pitanje o ženi koja se vjenčala nekoliko puta u životu. Za koga će biti udana u nebu? Očigledno u nebu neće biti braka. To ne znači da se muž i žena više neće poznavati tamo. To također ne znači da muž i žena neće još uvijek imati blizak odnos u nebu. Međutim, to po svemu sudeći znači da muž i žena više neće biti vjenčani u nebu. Najvjerojatnije u nebu neće biti braka zato što neće biti potrebe za njim. Kada je Bog ustanovio brak, to je učinio kako bi ispunio određene potrebe. Kao prvo, vidio je da je Adamu trebalo društvo i reče Jahve Bog, nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću mu pomoć kao što je on. Eva je bila rješenje problema Adamove usamljenosti, kao i potrebe za pomoći, nekim tko će stati uz njega kao njegova družica i s njim ići kroz život. Međutim, u nebu neće biti usamljenosti, niti će biti potrebe za pomoćnicima. Tamo ćemo biti okruženi mnoštvom vjernika i anđela, a sve naše potrebe bit će ispunjene uključujući i potrebu za društvom. Drugo, Bog je stvorio brak kao sredstvo rađanja i stvaranja potomstva i ispunjavanja zemlje s ljudskim bićima. Nebo se međutim neće naseljavati putem rađanja. Oni koji odu u nebo tamo će doći po vjeri u Gospodina Isusa Krista. Neće biti stvoreni putem reprodukcije. Prema tome, brak nema svrhe u nebu budući da tamo nema stvaranja potomstva niti usamljenosti.